Dragi građani, moji Banja Lučani, pred nama je najveći projekat u oblasti izmjene saobraćaja u našem gradu. Gradimo najdužu jednosmjernu ulicu i najveću kružnu raskrsnicu. Da bismo oba ova projekta implementirali, potrebno nam je vaše i razumijevanje i strpljenje. Radi se o tome da ćemo u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića, Vidovdanskoj ulici, ovoj velikoj kružnoj raskrsnici kod ekvatora i krajiške kuće, iscrtati nove linije, izbrisati sve postojeće, iscrtati više kilometara bicikliških staza, saobraćaj koji će biti jednosmjerni u, naravno, jednom pravcu sa dve trake za automobile, jednom posebnom trakom za autobuse i taksiste. Potrebno je mnogo intervencija. Postavit ćemo pametne semafore, ove nove bicikliške staze, dodatne intervencije koje smo uradili i koje mora da uradimo u periodu od 3 dana. Od 3. do 6. novembra, 3 dana i 2 noći. U tom periodu doći će do potpune obustave saobraćaja. Kako bismo sve uradili? Saobraćaj poboljšali. Za bicikliste uradili ono što nikada nisu imali. Za pješake također. I saobraćaj koji će biti na jednom značajnom nivou koji do sad nismo vidjeli. Banja Luka će biti nova. Ovo su promjene na koje ćemo biti ponosni. Ovo je doslovno saobraćajna revolucija. Ona na koju niko nikad prije nije bio spreman. Zato samo zajedno ovo možemo. Zato je potrebno da zajedno imamo i razumijevanje i strpljenje i da zajedno idemo u ovom pravcu. Ponosan sam na sve ovo. Molim vas još jednom kao vaš gradonačelnik u ime Banja Luke da se strpimo i za ovaj vikend prisustvujemo saobraćajnoj revoluciji i novoj Banja Luci za koju se zalažem od početka. Hvala vam i uradit ćemo sve ovo zajedno.